Naš poznati kipar i slikar Zlatko Čular donirao je dio svoga likovnog opusa Konjšćini, a entuzijasti ove pitome zagorske općine na čelu s načelnikom Mirkom Krznarom renovirali su staru zapuštenu školu i otvorili galeriju ovoga istaknutoga Dubrovčanina. S glavnim protagonistima ove sjajne priče bila je i naša Ana Mrkonjić. Tu je Zagorje zeleno, tu je moja Konjšćina. Predvečer je 13. svibnja 2017. godine. Ostaće dugo u sjećanju brojnih žitelja Konjšćine i Zagorja, koji su svojom nazočnošću uveličali svečano otvorenje Galerije Čular, prvog umjetničkog stalnog postava u ovoj maloj i pitomoj sredini. Dio je to važnog projekta prihvaćene donacije dijela likovnog opusa akademskog kipara Zlatka Čulara i preuređenje stare škole u galeriju, o čemu su uz prigodni glazbeni program na svečanom otvorenju govorili načelnik općine Konjšćina Mirko Krznar, povjesničar umjetnosti Radovan Vuković, te sam donator Zlatko Čular. Gospodine Krznar, čestitamo na iznimnom ostvarenju, utemeljenju Galerije Čular u jednoj ovako malenoj sredini, danas kada u kulturi zapravo baš i ne cvjetaju ruže. Kako ste se odlučili za ovaj projekt čija je okosnica stvaralaštvo jednog od najznačajnijih hrvatskih umjetnika Zlatka Čulara? Hvala na pitanju. Moram reći da mi ovdje u Konjšćini već dulje vrijeme radimo na jednom sveobuhvatnom projektu, a to je projekt uređenja starog grada i okoliša, gdje se upravo ovaj prostor stare škole uklapa u tu priču. I kada je gospodin Čular došao kod nas u Konjšćinu i ponudio nam svoj opus da ga smjestimo ovdje, mi smo jednostavno ostali zatečeni i odluka je donešena, ja bih rekao, u 35 sekundi. Odlučili smo se da ćemo sigurno napraviti galeriju. U prvi mah nismo imali ideje gdje, no nakon razgovora s njim što on i kako zamišlja da bi to trebalo izgledati, odlučili smo se upravo za ovaj prostor, jer ovaj prostor je prostor stare škole. On je i samim ambijentom, ali i samim položajem idealan za ovak neke kao što je galerija. Evo, gospodine Čular, rijetkost je da danas umjetnik dobije ovakav prostor, ovakvu galeriju u kojoj je predstavljen velik dio vašeg opusa koji ste donirali općini Konjšćina, što je uistinu rijedak čin. Pa recite, kako sada vidite svoja djela koje žive zajedno u istom prostoru? Da, isto kao na izložbama do sada, jer one su povezane uvijek na sličan način. Kad si izlažete negdje više skulptura ili slika ili više ili manje eksponata, ali to je ta atmosfera tipična za galerije bez obzira gdje su. Koliko je vaših djela izloženo ovdje? Ovdje ima negdje oko 82 eksponata, što u slikama, što u skulpturama. A to je seže opus iz 70. godina pa do sada, tako da bile su dvije retrospektivne izložbe, pa se toga recimo dosta isforilo. Prva je bila u umjetničkom paviljonu 79. godina i u HDL-u nazad 4 godine recimo. A onda su uvijek mogli nešto izdvojiti. A to je samo jedan mali dio recimo onoga koliko je do sad napravljeno kroz 60 godina, ali eto, drago mi je da se i taj dio koliko tako mogao ipak prezentirati u ovakvom mirnoj galeriji koja će biti stalna postava. Ovaj projekt nije samo vrijedna kolekcija Zlatka Čulara, nego istovremeno i jedan vrijedan pokušaj da se na neki način izvrši disperzija likovne kulture i općenito kulture iz velikih urbanih središta u manje sredine, u manje sredine koje ovdje postaju zapravo nekakav nukleus pokretanja i razvitka kulturnog života. Mislim da će to i ova galerija ovdje imati takvu ulogu i da će zaživjeti kao takva u sljedećim desetljećima. U sjajno prilagođenom prostoru renovirane stare škole, koji je oblikovao arhitekt Mario Beusan, a koji također potpisuje i likovni postav izložbe. Uz zvuke rane glazbe ansambla Otium, skulpture, crteži i slike Zlatka Čulara od sada dišu svojom punom snagom i porukama. Njegova djela nastavljaju živjeti svoj trajni život u Zelenom Zagorju, čime se i malena Konjšćina velikim slovima upisala u kulturnu kartu Hrvatske. Pothvat vrijedan i pažnje i divljenja.